Razmišljajući o počecima i nastajanju ovoga zbog čega sam danas ovdje, shvatila sam da se sve dogodilo iz razloga što u životu ništa ne planiram. Ja sam inače jedan hodajući kaos koji moj muž Luka pokušava dovesti u red. Znači, to je taj kaos bio, a ovo je moj muž Luka. Međutim, postoje trenuci u životu kad je potrebno planiranje, kao što i u Are You Serious smo u jednom trenutku počeli planirati, inače bi se raspali. Međutim, postoje trenuci kada treba reagirati odmah i srcem, jer šta imate razmišljati kad gladnog čovjeka treba nahraniti, obući, treba im dati informaciju i treba dati ono što je najvrijednije, a to je ljubav. Ono što me pokrenulo je bilo što sredinom 8. mjeseca je moj tata predložio da bi mogli udomiti jednu sirijsku obitelj u neke nekretnine koje nam zjape prazne. Počela sam se raspitivati, međutim niko ništa nije odgovarao. Svi su samo stavljali tužne postove, tužne statuse, ali niko ništa nije poduzeo. U to vrijeme ruta nije išla preko Hrvatske, ali meni to bilo teško zagledati. Rekla sam Luki, mi moramo nešto napraviti, ne možemo samo sjediti i ovo gledati što se događa oko nas. Stavila sam post na Face da primamo donacije u našu garažu. I za par dana naša garaža je bila puna stvari, a stvari su se počele preljevati u stan. Dolazili su ljudi koji u životu nismo vidjeli, osim naših prijatelja, koji bi sate provodili ispred naše garaže sortirajući i pakirajući tu robu za teren. Često govorim mi, zato jer ovog ničeg ne bi bilo da nismo bili mi, Luka i ja i svi divni ljudi koji su se odlučili pokrenuti poput nas. Prvi kedi sam posudila iz svoje firme, napunila ga donacijama i sa svojom dragom prijateljicom Selmom krenula na put. Prvi susret je bio na hrvatsko-mađarskoj granici, gdje smo se susreli sa tisućama ljudi na livadi, bez struje, bez vode, bez ikakve organizirane službene pomoći, prepuštenih šačici volontera. Prizor je stvarno bio jeziv. Pomogli smo koliko smo mogli, ali to u principu nije bilo ništa. Na povratku smo stali na pumpu i pogledali prema livadi i prema šumi i vidjeli kako jedna 8-člana obitelj s malom bebicom u naručju izbezumljeno trči. Prišli smo im, pitali jel možemo kako pomoći, da bi čuli priču kako im je čovjek uzeo 1500 eura da ih preveze od Segeda do Budimpešte, što je oko nekih 170 km. Rekao da ide samo na pumpu, da se sakrije u grmlje, međutim se više nije vratio. Logična reakcija je bila ništa, ulazite u kedi i vozimo vas u Budimpeštu loviti vlak za Austriju. Nakon 5 minuta što smo krenuli, zavladala je mrtvačka tišina i mi smo se užasno prepali da su se oni ugušili. Međutim, oni su bili toliko umorni da su odmah zaspali i ta mala predivna bebica Rahaf je zaspala. To je sigurno bilo mojih najdužih 100 km u životu. Uspjeli smo nekako doći do Budimpešte, stali smo u jedan hotel jer su se samo htjeli odmoriti, međutim s vrata su nas izbacili van i vikali su da ne žele izbjeglice. Po putu smo još sreli obitelji koji su sjedili vani i pili čaj jer im nisu dozvolili da uđu u restoran i popiju taj čaj tamo, a isto su ga platili kao i mi. Uspjeli smo nekako doći do Budimpešte izbjegavajući policiju. Ovo možete vidjeti, tu šatorsku ceradu s kojom su se pokrili da ih unutra ne vide. Došli smo na vlak, ukrcali smo ih na taj vlak i ono, u stvari, što sam tad shvatila da možemo još pomoći, jer taj osjećaj jednostavno nisam mogla ignorirati. Okidač koji je značio prelazak iz jedne akcije u pokret koji smo nazvali Are You Serious je koncert koji smo organizirali slučajno na dan kad je Mađarska zatvorila svoje granice. Nazvao nas je divni Denis Katanec i rekao ja bi pjevao, ima nas još koji bi htjeli pomoć i u samo 10 dana je organiziran koncert kojem je Vidjera dao ime. Svi koji su radili na koncertu i ljudi koji su primali za donacije i zaštitari i garderobjeri, tonci, muzičari, svi su bili volonteri, a neki od njih su i dan danas u Are You Serious. Shvatili smo da je to preraslo našu garažu i počeli smo uvoditi dežurstva za sortiranje i primanje donacija. Sutradan sam nazvala Crveni križ i Centar za mirovne studije i ponudila pomoć. Međutim, očito me nisu ozbiljno shvatili
I već 2 dana, i u stvari u tom trenutku sam prvi put rekla da sam iz Are You Serious. Šta je to uopće Are You Serious? Jednoj akciji, ideji, organizaciji, pokretu sam nesvjesno u svojoj glavi dala ime. 2 dana nakon tog koncerta sam spakirala hranu u auto i otišla u Tovarnik, gdje je ruta krenula u tom trenutku preko Hrvatske. Došla sam do Tovarnika, pozdravila policajce, u tom trenutku je 4000 ljudi koje je bilo okruženo policajcima probilo taj koridor i počelo trčati prema nama. Policajci u tom trenutku okrenuo i rekao, gospođo, pa oni će vas pojesti, ali budemo mi pomogli. Napravili su krug oko auta, pomagali mi dijeliti i hranu i piće, puštali me da donosim još. I ono što se tamo pokazalo se i u cijelo vrijeme izbjegličke krize u Hrvatskoj, da su policajci pokazali da nisu samo službena lica, nego da su i ljudi. U Tovarniku još uvijek nije bilo organizirane službene pomoći i bilo mi je jasno da moramo napraviti neku ozbiljnu akciju. Opet sam došla Luki i rekla, ti moraš na teren, tamo treba ozbiljna pomoć, a to možeš samo ti. Opet je stavio posto, kupili smo ekipu u čas i odmah su bili tamo. Bapska predstavlja jedno posebno mjesto u priči Are You Serious, jer je to bio prvi ozbiljni teren gdje su se volonteri zadržali u smjenama 24/7 skoro mjesec dana. U to vrijeme su sve izbjeglice koje su prelazile kroz Hrvatsku su išli kroz Bapsku na putu prema službenom kampu u Opatovcu. To govorimo o 5 do 7 tisuća ljudi dnevno koji su volonteri oblačili, hranili, tješili, davali toliko potrebne informacije. Volonteri su spavali na polju, spavali su svi zajedno u jednom šatoru, neki nisu spavali uopće, radili su po 48 sati u komadu i ta Bapska nas je u stvari naučila puno o verziji priče ljudi koji su bježali, o njihovoj istini. Naučila nas je puno o nama samima i onome što je potrebno. Stekli smo uvjerenje kako možemo sve što i drugi, ako ne i više. Tu je počelo pridruživanje individualnih volontera i iz Hrvatske i iz inozemstva. Onda je krenulo dalje. Kampovi, pogotovo neformalni prelazi preko kojih su prolazile 100.000 ljudi. Mohovo, Bregana, Šentilj, Ključ Brdovečki, Rigonce. U tom cijelom kaosu naš 15-godišnji sin se spakirao i odlučio otići na teren na hrvatsko-srpsku granicu, s koje se vratio tako bolestan da je završio u bolnici. Međutim, ni toga nije pokolebalo, kad se vratio i dalje je nastavljao noći provoditi na terenu, iako bi ujutro imao školu. Bilo mi je potpuno normalno da u sred noći se moj muž pojavi sa buntom žilet žice, a da već sljedeće jutro idemo na festival koji smo organizirali za prikupljanje pomoći. Dovoljno smo bili ludi da se izborimo za rad na ničijoj zemlji, da niko do tad nije radio. Međutim, nakon tjedan dana smo morali otići, ali su se stvari poboljšale. Što nam je pokazalo da je ponekad dovoljno biti samo prisutan da bi se stvari promijenile. Vrijedni Are You Serious volonteri su i nakon toga mjesecima još doslovno čistili kamp u Dobovi, tamo gdje uvjeti nisu bili dostojni ljudi koji su dolazili u njega i često bivali odbijani. Imali smo patrole po cestama, slijedili smo buseve jer je država često vodila izbjeglice na neformalne prelaze gdje nije bilo nikakve pomoći. U sred zime su dolazili ljudi u japankama, djeca bez čarapa ili samo u čarapama, bebice u benkicama i još gore od toga. Naučili smo da se na terenu ništa ne može planirati i da za 2 sata ono što ste isplanirali više ne vrijedi. Jer način na terenu mora biti gerilski i on ne podnosi nikakve planove, nego traži samo snalažljive i fleksibilne ljude kojima ništa nije teško. Koji kad im javiš u pola noći da treba ići na teren, oni se usred zime dižu, oblače, idu u najbliži dežurni dućan, kupe 100 kila banana ili što je već potrebno i idu na teren. U životu kad se ovako s nečim baviš, shvatiš da što se događa u stvarnosti nije isto i ono što se događa u medijima i da su to 2 potpuno različite priče.
Zna li javnost zašto u početku bilo više muškaraca? Vjerojatno ne zna. Zato što su muškarci kretali prvi na tako težak put, a onda kad bi se izborili za azil, onda bi dovodili svoje žene kad bi u stvari dobili pravo da ih mogu dovesti, to jest svoju obitelj. Drugi razlog je u tom kaosu u Siriji nisu vidjeli za koga se zapravo imaju boriti, za koju od svjetskih sila koje su se odlučile poigrati sa sudbinama njihove zemlje. Paralelno sa svim tim terenima, kod mene se događala prava drama. Luka je bio sve više na terenu, ja sam bila u kaosu sa 3 djece i poslom koje nisam stigla obavljati, hvala mojim partnerima na razumijevanju. Spavala sam po par sati dnevno, nikad u komadu, jer nije bilo razlike između dana i noći. Shvatili smo da samo pristup 360 može biti odgovor na ovu situaciju, jer ne možete biti na terenu ako nemate šta za dijeliti, a ne možete ni dijeliti ako ne znate gdje dijeliti, kome dijeliti i šta dijeliti. Ovo su naša skladišta, znači mijenjali smo skladišta koje smo sve nabavljali besplatno, vozili smo donirane kombije, kupovali smo samo ono što smo morali. U jednoj donaciji smo dobili 1000 pari cipela od jednog hrvatskog poduzetnika koje su više ovako bile šminkerske cipele koje ne bi baš nosili u blato, u polje. Međutim, oni su ih nosili s takvim osmijehom jer su bile puno bolje od onih japanki u kojima su došli. Volontere na terenu sam vjerojatno užasno nervirala jer sam ih stalno gnjavila da mi šalju informacije. Jednom je naša volonterka Vlasta rekla: Bože, šta si dosadno, ostavi me na miru, nemam ja vremena za to na terenu. Međutim, nisam odustajala od skupljanja i dijeljenja tih informacija i stvarali smo cijelo vrijeme networking koji se pokazao poslije jako bitnim. Luka i ja smo se znali toliko posvađati da bi mi govorio šta ti sebi umišljaš, šta ti misliš da ti možeš napraviti. Ne možemo ovako živjeti. I nakon onih 2 mjeseca što sam vam rekla, mi je rekao: ok, sad sjedni, govori mi šta sve radiš i ja ću zapisivati. Rezultat je bio 26 ljudi, bilo je minimum 26 ljudi u koordinaciji da bi sve funkcioniralo 24/7. Ovo su neki od naših grupa koje su i od početka i dan danas s nama. Nikada neću zaboraviti te ljude koji su se javili kad smo pucali, kad sam se borila u sebi odustati ili ići dalje. Odustati zato jer ću kolabirati, što se i dogodilo. U jednom trenutku sam imala manji moždani udar, ali dobro sam, ko što vidite. I htjela bi nabrojati sve te ljude koji su se javili, i Asija, i Magda, i Milena, i Emir, i Petar, Zvone, Jasne, Sanje, Krešo. Vjerojatno ću nekog zaboraviti, ali oni jako dobro znaju ko su, jer oni predstavljaju jedno posebno mjesto u priči o Are You Serious? Ali isto tako i svi volonteri koji su došli kasnije su razvijali Are You Serious do ovog gdje smo sada. Ono moje skupljanje i dijeljenje informacija je napokon našlo smisao kad je došla Milka sa ekipom koji su to razvili do savršenstva. Daily Digest je narastao u nadaleko poznati Are You Serious Daily News Digest, jedine dnevne, necenzurirane novosti vezane za izbjegličku rutu od Sirije do Norveške, koju prenosi poznati svjetski mediji kao Washington Post, BBC, Le Monde i mnogi drugi, a čitaju ga i izbjeglice i volonteri i svi oni koji su na ruti jer ga smatraju jedinim pouzdanim izvorom informacija. Osim volontera na terenu koji rade takozvane seksi poslove, kako ih mi zovemo, velika snaga Are You Seriousa su i ljudi koji rade u mračnim skladištima, koji rade iza kompjutera dežurajući noćima, skupljajući i dijeleći informacije koji su drugima od koristi. Zamislite kad dobijete poruku u inbox da krijumčari drže izbjeglice kao taoce ili da čamac sa živim ljudima tone i da trebaju pomoć taj čas. Koja je to količina stresa prisutna svakodnevno u životima tih ljudi? Međutim, one ne posustaju, idu dalje. Svi ti ljudi su spašeni. Možete zamisliti koja je to sreća za cijelu Are You Serious obitelj. Koliko god planirali, događale su se neke nepredvidive situacije, kao recimo nakon jedne svađe između Luke i mene je se vratio jedan dan sa Samuelom, jedne večere u stvari, sa Samuelom iz Nigerije, koga nisu pustili preko granice zato jer je crn. Samuel je dan danas s nama, više od godinu dana. Postaje dio naše obitelji, naša djeca ga obožavaju.
Samuel igra nogomet i očajnički želi ostati u Hrvatskoj, koji je zavolio iz svog naivnog, velikog dječačkog srca. Međutim, ova država ne želi Samuela, ali mi se za njega i dalje borimo. Samuel nije jedini. Samo u ovom trenutku u Hrvatskoj ima gotovo 1000 osoba koje poput milijuna drugih iz raznih zemalja svijeta traže međunarodnu zaštitu. Znate li da puno ime Are You Seriousa je zemljani Are You Serious? Kao zemljani smo htjeli pokazati ono što vjerujemo i ono za što se borimo, a to je život bez granica i bez lažnih pobjeda. Jer svi smo mi samo mali, obični, predivni, ništavni, veličanstveni ljudi. Od početka 9. mjeseca do danas Are You Serious volonteri su pomagali u mnogim zemljama izbjegličke rute. Stekli smo povjerenje iz cijelog svijeta, imali smo i donatore i volontere iz cijelog svijeta. Poslali smo tone pomoći u razne zemlje izbjegličke rute. Organizirali smo humanitarne akcije, koncerte, stvorili smo brand. Podršku nam je dao veliki broj umjetnika koji su samo inicijativno organizirali humanitarne događaje kako bi nam pomogli. Obnovili smo granatirani kamp u Siriji u kojem žive uglavnom žena, djeca i starci koji nemaju čak ni da pređu granicu. Are You Serious volonteri pomažu tražiteljima azila i azilantima da se što lakše integriraju. Izašli smo iz komfort zone, upoznali ljude iz svih krajeva, različitih zanimanja, različitih sudbina, ali ono najvažnije iskustvo je kad ste ujedinjeni oko jedne ideje i kad možete cijeniti za grli čovjeka koji je u stvarnosti potpuno drugačiji od vas. Govorili su nam da zanemarujemo djecu, da ne možemo tako živjeti. Međutim, naša djeca su doživjela ono što ne bi ni za 1.000.000 godina živeći u ovom prilično konzervativnom i zatvorenom društvu. Svaki volonter je unio nešto svoje u ovu priču i sad u samoj organizaciji radi oko 50 volontera. Za nas je to što radimo i čin najvećeg domoljublja, jer predstavljamo našu zemlju kao zemlju dobrih ljudi, što je i bila prije nego što je postala zemlja velikih ratnika. Bila je zemlja dobrih ljudi, dobrih domaćina koji su pomagali ljudima u nevolji. Jednom smo dobili poruku da njihov narod nikad neće zaboraviti što smo za njih učinili dok god su živa njihova djeca. A to što smo činili i što činimo i što osjećamo dok činimo, to znači biti serious. Serious znači pomagati s voljom i bez straha svima kojima je to potrebno. I izbjeglicama u parku, i na livadi, i u kampu, i tražiteljima azila, i onima koji to nisu, i svima u prolazu. Idemo dalje. Idemo dok god više ne budemo potrebni, a naš glavni cilj je da smo nepotrebni i da više ne postojimo. Kada pogledam na sve ovo što sam danas ispričala, ne mislim da sam napravila ništa spektakularno, ništa što svako od nas ne bi mogao napraviti. Samo kad odluči šta hoće, ima hrabrosti to napraviti. Što potvrđuju svi ovi Are You Serious volonteri koje ovim putem sve grlim, kao i sve volontere i izbjeglice i prognanike i migrante i ljude bez doma i ljude bez slobode i ljude bez mira. Zemljani, let's be serious.